Trg Bana Jelačića podijeljen na pola. Policijskim kordonom odvojene su dvije grupe ljudi, antifašisti i desničari. Policiji ništa nije moglo promaknuti. Zašto ste ga? Nacistički pozdrav. Počelo je okupljanjem antifašista. Okupili smo se da obranimo antifašističko nasljeđe i poručimo da fašizam neće proći. Došli su i mnogi građani. Došla sam, ako dođu, da im jaja bacimo u glavu. No sukobe je spriječila policija. Na drugoj strani tek nekolicina desničarskih udruga. Ja sam samo domoljubna Hrvatica, majka troje djece. Hrvatski uljudbeni pokret koji je najavio skup tek je podijelio svoje proglase u kojima slave NDH. Ali bila je fašistička? Nije bila fašistička jer onaj, mi nemamo nike veze sa fašizam. Je italijanska stvar, nacizam njemačka stvar. Mi samo želimo svoju domovinu, svoju slobodu. Međutim, ovo je druga tema, nezavisna država Hrvatske. Antifašistički Zagreb! U naguravanju s policijom uhićen je jedan pripadnik građanske akcije. Policijska država. Šta ste napravili da su vas uhitili? Ništa. Pa zašto su onda samo vas? Zato što država uvijek podržava fašizam. Zašto me uhitili? Reći radi maskiranja. Radi maskiranja. Tako radi maskiranja, mladi gospodine. Uzbiljanje zapovjedi. Nakon sat vremena, svi su se razišli. Mikrofon.